Pozdrav ljudi! Evo kao što ste vidjeli u videu, zaoravam kukuružnjak, kukuruzovinu ili kako god ko kaže. Evo, sad se pomaknio, sunce je zašlo, sad će evo mrak. Malo sam snimio dronom, nešto me non stop zajebava, koje kakve erore i gluposti, popizdio sam. Sve mi danas naopako ide. Ništa nisam baš napravio što sam planirao, ali evo. Onda nisam nešto pretjerano s njim snimao, malo sam evo s ovom kamerom. 2-3 kadra ste vidjeli i sad evo, da vam se ja malo javim. Pa dok nije mrak da vidite kako izgleda oranje. Tu sam bacio 0.20.30 i njega zaoravam. Bacio sam nešto preko 100 po hektaru. Planirao sam baci 100 po hektaru, međutim ošlo mi je malo više. Bacao sam sa Fergusonom, a crko mi je sat od okretaja. I eto, bacao sam na pamet i odmah nije to to. A na Ursuzu bio zakačen plug, pa mi se nije dalo otkačivat plug. Evo kako izgleda oranje. Ovdje je malo teže išlo ovaj dio. A sad evo ovdje, gdje sam stigao traktorom, tu malo lakše ide. Sad u čem je što, nemam pojma. Mislim da je taj dio tamo prošle zime malo dublje oran, vjerovatno je do toga. Tako da i sad evo malo ljepše ide. Ali svejedno nije Bog zna šta. Je to relativno rasuto, nije slanina, ali dosta je tvrdo. Tako da dosta sursu spati. Ali i sa dubinom ja dosta ne štedim. Neću da idem pliče, šta mi vrijedi. Samo onda sljedeće godine se teže ore. Evo, znači, to je ona malčirana kukuruzovina što ste vidjeli iz onog videa. Nažalost, eto, nije pokislo, ali evo, bude jake rose, bude magle, sleglo se i prezadovoljan sam kako se zaorava, pretplužnjaci rade svoje. Evo, znači, gdje god koja da izviri. Evo, tu ima jedna i eno, gdje koja. Prezadovoljan sam. Evo, što se tiče dubine, ima oko 30 cm. Puna mu je kapa ovo za voća i nije ni on više u najboljem stanju što se tiče motora, tako da šta je tu je. Vidjet ću, morat ću nešto oko tog motora poduzet. Nema više snagu, kako je imao dosta puši, radi nemirno, nemam pojma. Ali o tom drugom prilikom. Ništa, evo, vidjet ću, hoću još šta uspit snimit. I vidjet ću uopće dokad ću orat, pa...
zvao me danas nazad da ovo završim, evo koliko još ostalo, znači do kraja kukuružnjaka. Jako teško ide ovo pri kraju vamo. Tu je pliće orano i lane i tu sam se vozio sa prikolicama i komba je tu kipo i sve i evo. Strava teško, ali evo ne popuštam što se tiče dubine. Neka se izore dublje i evo ja garantiram da će na godinu to bit milina za orat. Sve ovisi sad ako ne znam. Neka strašna kišna godina bude ili to pa ubije. Ali ako bude i ole normalna godina, to će biti dobro. Evo kako to oranje izgleda. Znači to je malčirani kukuružnjak. Kukuruzovina, neki me ispravljaju. Evo, negdje drugom, negdje prvom. Evo idem baš po metar da izmjerim dubinu. Evo ja se ne znam jesi to vidi. Negdje ima i koji centimetar pliće. Negdje ima i dublje. Ne ide 100% jednako plug. Čekaj, ovdje snimam. Sunce. Kažem kako, gdje, ali to je tu, evo. Evo idem pokušat dronom vam snimiti još malo koji kadar i to je to.
A jes mi lino uvrate radit kad se možeš sa oba dvije strane okrenit na čistini, a imaš plugokretač. Evo ga, ovdje je izvučeno više manje kako treba bit. Evo, znači, ovo što se crni, to je danas porano, ovo dalje nije moje. Sad sam evo krenio porat uvrate i to je to. Ostaju one gore, ali njih vrlo vjerojatno neću ni orat, jer ću vjerovatno ovo sojište podrivat. Tako da vidjet ćemo, evo, njih ću za sad ostavit, pa ćemo vidjet. Evo i uvrate orem u prvoj, puštam plug koliko god ide. I evo vuče ga, a isto tako neki 30 cm. Neka se pore duboko, bit će na godinu lakše. Evo kako su izlazi i ulazi, kao po špagu. Evo ga ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog oranja. Vjerovatno sam gotov sa oranjem za ovu godinu, jer kažem, evo ovo iza sebe gdje sad stojim ću vjerovatno ispodrivat, da vidimo kako će to izgledat, a ono znači gdje je ječan to je posijano i to bi bilo to što se tiče oranja. Evo kažem, ovo je bilo dosta teško za orat, ali dubinu sam održavao cijelo vrijeme dobru, nisam htio ići plitko. Tako da mislim da je jako kvalitetno porano, iako jako teško, ali to ćemo vidjeti na godinu kad budemo morali. Ništa, to bi bilo to za ovaj video, nemam više šta bez veze pričat. Hvala vam na gledanju. Evo, ako vam se svidio, ostavite taj like. Za nas to puno znači koji snimamo, a vama je to vrlo malo vremena. Evo, kažem, ako vam se sviđa, ostavite like, pišite komentare i pretplatite se na moj kanal za više ovakvog sadržaja. Lijep pozdrav!